Izuzev 2 ili 3 sive stanice u tintari i ne znam, možda novaca, mogu reći da mi u životu malo tog nedostaje. Kao na primjer smislena frizura, tema za video i intro za isti. Intro smo riješili. Za frizuru ne znam. Ciljao sam na mudro, ali ispada više gudro nego mudro. Nemam pojma, izgledam ko glumica. Samo malo. Evo, riješili smo i to. Ali oko videa se i dalje jebuckam. Želim biti redovit sa videima, ali ne želim čekat da se ponovo pojavi netko popularan sa shit pjesmom, pa da ja ponudim negativnu kritiku, pa ovo ono, pa da zapravo piggybackam na tuđim postignućima. Niti želim da to bude jedini način na koji komuniciram i obavljam stvari na ovom kanalu. Tako da danas za promjenu ide edukativan video, kao što sam znao napraviti nazad u danu. 2 put. Jer evo što me inspiriralo. Osim što nekad bivam ovdje, sjedim i jepam u kameru, imam i omanji studio u koji ljudi znaju doći i snimati svoje pjesme. Ja nisam tamo samo da stišćem rekord i da kasnije to miksam, već dođem ko neko ko će to malo presrest, mentorirat, ponuditi nekakav savjet. I ovih je dana nekolicina ljudi prošla kroz studio, snimali su svoje stvari, neki su bolji, neki su gori, neki slikoviti i originalni, neki manje. Ono što primjećujem kod sve te ekipe je da im je jedan od najvećih problema pisanje samog teksta. Naravno, napisati tekst nije laka stvar. Odnosno pisanje teksta je najlakša stvar ikad. Napisati dobar tekst je nešto teže. Ovo će biti video tog tipa i možda mnogima neće biti interesantan, ali se nadam da će dobro doći nekome koji je relativno svjež ili nov u pisanju tekstova za pjesme, ili nekome ko piše dulje vrijeme, ali možda misli da je zapeo, a vi koji se time ne bavite, možda vam svejedno bude interesantno. Ne budem se srdil ako nećete pogledati video. Isto tako, tehnika, odnosno alat o kojem ću danas pričati, je nešto što se pretežito odnosi na rap tekstove, ali može poslužiti za bilo kakav tekst, za bilo koji tip pjesme, ili barem pomoć. Mada se u konačnici pisanje dobrih tekstova, kao i sve drugo dobro u životu, svodi na iskustvo, na to koliko si iskusan. Ali to ne znači da osoba ne može doznat za neke alate i prečice, jer Tronik ima puno caka u guzici i danas ću s vama podijeliti jednu od njih. I da se razumijemo, ovo sad nije ne znam kakvo otkrivanje tople vode, niti ikakav mind-blowing hack koji će učiniti da prosječan Đuro postane maestro Đuro, već je tehnika koju sam dokučio u svojih 15 plus godina iskustva. Ne vjerujem da sam jedini, siguran sam da ju mnogi koriste nesvjesno, neki svjesno. I za sve vas glavonje koji niste pročitali naslov, riječ je o pisanju unatrag. Prije nego što eksplodira par čutura sad, ne radi se o doslovnom pisanju unatrag slovo po slovo od kraja pjesme prema početku, već o načinu razmišljanja i kako do nečeg doći. Objasnit ću malo kasnije. Prije nego nastavim dalje, želim ukazati na sljedeće. Zato što mogu, jer upravo zbog ovog čime se bavim, što snimam ljude u studiju, što nešto sitno mentoriram, što imam priliku čuti silne vaše pjesme u streamovima u Discordu, zahvaljujući tome dobim nekakav uvid u to kako ljudi sastavljaju tekst za svoj rap. I ono što primjećujem je da ne svi, ali većina ljudi posmatra pisanje pjesama linearno. Ne znam kako se drugačije izraziti. Međutim, taj proces ne bi trebao biti linearan. Ne bi trebao početi od početka i završiti na kraju. Niko to nikad nije naredio da se tako stvari pišu. I već bi sama ta spoznaja mogla i trebala otvoriti možda neki prozorčić u vašim kućicama da vam pomogne, ali dozvolite mi da elaboriram. Skužio sam da kod puno ljudi, kao i nekad kod mene samog, dođe do tog da napišemo jedan stih i onda zapnemo i onda ne znamo gdje dalje, što dalje. I mnogi ne odu dalje od tog stadija, tog koraka i dogodi se to da napišu nešto početno i onda mučkaju što bi dalje i onda se uhvate za prvo moguće dostupno, za prvu zadovoljavajuću soluciju i tu već pjesma krene u disorganizaciju,
u bešavnost, u nesmislenost i onda dobijemo Every Jazz pjesmu. Bio ili ne bio to nov koncept nekima. Koncept koji ja želim danas predstaviti je sljedeći. Pisanje pjesama unatrag. Što to znači? To je, ajmo reći, framework unutar kojeg ti temu, zadanu temu, razbiješ na neke njene gradivne motive, jel? I sve druge moguće asocijacije. I zatim gledaš koje od tih slika, koje od tih asocijacija, koje od tih motiva bi spadali u kategoriju punchline-a, odnosno nečeg s čim ćeš završiti bar, i koji bi od njih spadali u kategoriju setapiranja, nečime s čime ćeš započeti bar. Ajmo to za sad promatrati tak jako uokvireno. Jednom kad se dokući koja će riječ ili koja fraza biti punchline, onda idemo korak po korak unazad i gledamo kako ćemo do tog punchline-a doći, ali da sav put do njega bude smislen i da koliko toliko nagovijesti sa smislom takav neki punchline. Ali ovaj alat, odnosno tehnika, je primjenjiva kako na mikro, tako i na makro razini. Ne mora biti riječ isključivo o jednom baru, već se može odnositi na čitavu stvar. Ako radiš storytell i u glavi imaš predodžbu, moraš imati predodžbu za storytell, što će biti uvod, što će biti zaplet, što će biti neočekivani twist. Therefore, ako imaš predodžbu, imaš ideju o kraju, na čemu želiš završiti. I onda imaš za dokučit kojim koracima i kako doći do tog kraja. Jel? I to je sad nešto s čime, to se svodi na maštu, na kreativnost, nešto s čime vam ne mogu direktno pomoći. Jebi ga. Tu se morate snaći sami. Ono što hoću reći, može funkcionirati na razini jedne cijele kitice, može funkcionirati na razini jednog bara ili na razini cijele pjesme. I nije nešto što isključivo i samo to treba koristiti, ali vjerujem da je zgodan, praktičan alatić da si olakšate posao i da si pomognete. Želim iskoristiti kao primjer jednu svoju stariju pjesmu, stara je 3 godine, pjesma s albuma Ozbiljna glazba, naslova Streljana. Slušao sam ovu pjesmu s jednim klijentom, koji je nedavno bio tu, pa sam se nekih barova prisjetio, zaboravio sam da sam ih napisao i iste te neke dijelove želim iskoristiti kao primjer za ovu metodu, jer znam da sam na taj način do njih došao. I da prije nego mi se netko posere u hodnik, bile moje pjesme uspješnije ili manje uspješnije, kako u čijem uhu, ne bi trebalo biti odraz toga koliko je ova metoda učinkovita, jer vjerujem da s obzirom na temu da je ta pjesma napisana sasvim ok i da drži vodu. Kad smo kod te teme, tema ili ideja te pjesme je bila ta da se ja nekome prijetim jer me konstantno uzrujava ili čini nešto što me, iritira i ja se njemu prijetim da ako tako nastavi, da će biti nekih posljedica. Većina pjesmi se svodi na to da ako ti napraviš nešto, ja ću reagirati. Nemoj napraviti ovo da ja ne bi napravio ono. Ne gledaj me ružno da te ne bi zgušno. I to je nešto čeg se držim kroz čitavu pjesmu. Tu i tamo nastojim pretjerati, nastojim biti smiješan i slično. Ali ajmo se pozabaviti primjerom broj 1. Pedaliraj, ali nećeš mi uteći na bajku. Nemoj da te stara pronađe na mliječnom tetrapaku. Kratko, genius obrazloženje, insinuira se da ću učiniti da netko nestane. Bilo to ubojstvo, oca, što već, kao bit će negativnih posljedica. Razmišljajući o toj ideji, jedna od asocijacija su mi bili oni posteri što Ameri znaju objaviti na telefonske stupove, na kojima često bude portret osobe koja je missing, koja nedostaje. Kak sam se sjetio sam se i da se isto zna i pronaći na kartonu mlijeka, na tetrapaku mlijeka. Znate o čem pričam, taj je missing i to vidiš na tetrapaku mlijeka. I taj mi se motiv svidio, ta slika mi se svidla, htio sam iskoristiti. Ali sam htio iskoristiti na način da to bude potvrda, da to bude punchline, ne da to bude setup. I sad kako doći do slike u kojoj netko nedostaje i njegov je poster na mliječnom tetrapaku. Naravno ne kaže se mliječni tetrapak, nego tetrapak mlijeka, ali nekako sam to izvrtio i pronašao soluciju u riječi mliječni tetrapak. Kako to sad izrimovat? Tu je sad onaj kreativni dio gdje ti moraš pronaći na to nekakve rime, po mogućnosti one koje se smisleno mogu
nadovezati na to. Jedna od tih rima, ideja je bila, s obzirom da završava na mliječnom tetrapaku, uteć na bajku. Tako, to mi je sinulo. Što se radi na biciklu? Pedalira se. Pedaliranje također zna biti, ne znam, sinonimić za bježanje. Jel pa bar ide pedaliraj, ali nećeš mi uteći na bajku, nemoj da te stara pronađe na mliječnom tetrapaku. Što god vi rekli je po meni bio jako cool bar u tom trenutku, jer je smislen, jer je self-contained, jer nekome kažeš bježi, pedaliraj, ali nećeš mi uteći na bajku, što je doslovno, jel, upravljanje biciklom je pedaliranje, nemoj da te stara pronađe na mliječnom tetrapaku. Znači ne budete pronašla, nek će tvoju sliku vidjeti, ne moram ni objašnjavati, Bože dragi. Poanta je da sam do toga došao pišući unazad. Imao sam jasnu ideju s kojom frazom želim pančat bar i onda sam radio svoj put unazad da vidim kako ću do tam doći. Nadam se da je to jasno. Pođimo na primjer broj 2. Nisam nadrkan, već jako strastven. Zavežem te za vespicu i gaz do daske. Isto tako, u potrazi za slikovitim rješenjima o nanošenju boli ili okrutnih stvari, u glavi mi je došla slika kako osobu vuku lancima autom. Istražio sam tu opciju. Ne mora nužno biti auto, može biti koje god vozilo, pa tako može biti motocikl. Pa razmišljajući o motociklima sam došao do skutera, pa tako i do ikonične Vespe, jel? I naravno sve popratne ideje koje dolaze uz auto, moto, sport, jel? Kao što je na primjer gaz do daske. Pa mi je sinula ideja da budem nekog zavezao za Vespicu i gaz do daske. Da bi mogao to pančati, jel, sa tim gaz do daske, opet moram otići korak unazad i smisliti si nešto s čime budem to povezao. Ovaj put moje rješenje nije bilo toliko zanimljivo, više sam išao na smiješno, jel? Di kažem nisam nadrkan, već jako strastven. Zavežem te za Vespicu i gaz do daske. Nije bog zna što maštovito u odnosu na onaj prvi, ali je primjer nonetheless. Primjer broj 3. Zapalit ću si usta jer sam pio vodku i puhat ću niz hodnik kad bu bio propuh. Bolje bježi kako ne bi bio koknut ili razapet ko galaš kod kana u real toku. Braćo, hvala. Ovaj mi je možda i najdraži, kao i do sad, povodeći se tim idejama, tim motivima da nekog želim uništiti, razvaliti, da će neko ostati osakačen, sašiven. Tako mi je sinula i ideja razapet. Razapet mi je puno slikovitije od razbijen, sašiven, potrgan, jel? Razapet. I tražio sam nekakvu usporedbu, a da ne bude Isus, i pukim slučajem je negdje u tom razdoblju se dogodio famozni moment na Kanovom Real Talku di se Galaš sašio od cuge i bilo je malo nespretno, ali to mi je bio dovoljno iconic moment da me inspirira. Htio sam situaciju usporediti s tim, jel? Htio sam biti smiješan, biti clever istovremeno i pančirat s time sa usporedbom Galaša kako je razapet od cuge u Kanovom Real Talku. I sad rotirajući te motive, Real Talk, Galaš, razapetost, ovo ono, najsmislenije mi se činilo da punchline bude Real Talku, jel? I kao i do sad, valjalo je smislit stepenice do tamo. Treba rimovat na Real Talku i tu sad ima puno rješenja, ali ne samo Talku, Real Talku. Pa jedno od rješenja mi je bilo bio koknut, pa mi je jedno od rješenja bilo pio vodku. Kad koristite ovu metodu, ovaj alat, slobodno na papir raspišite koju god rimu i koju god asocijaciju možete dobiti u tintari tog trenutka. Ona ne mora biti smislena i valjana tad, ali služi samo zato da ponuka neku drugu ideju. Jako malo ljudi koje poznam i s kojima ikad pričam o pisanju tekstova radi takvo što, nego čisto sjednu, napišu jednu lajnu i onda zapnu dok se ne izmuze iduća. Ali da se vratim sad na ovo. Real Talku, bio koknut, pio vodku, propuh, što god, čuli ste kako ide bar. Sve što čujete do tog punchline-a je kreirano unazad. Ali recimo prva dva stiha u ovoj cjelini nisu nastala na taj način, nastali su posljednji. Ali njih dva nisam radio u rikverc, već sam što god sam napisao, jel zapalit ću si usta jer sam pio vodku. Vodka mene asocira na peče, na ljuto, i zapaljiva je, nadam se.
Jel, u glavi mi je bila slika gdje osoba riga vatru i ima nekakvu zapaljivu tekućinu u ustima, jer pa zapalit ću si usta jer sam pio vodku i puhat ću niz hodnik kad bu bio propuh. Jer propuh je ono što će raspuhat tu vatru, jel? I ono, I'm going out for everybody, nije bitno. Ali na to se onda nadovezuje bolje bježi kako ne bi bio koknut ili razapet ko galaš kod kana u real toku. Tu naravno se vodi računa o tome da su ti slogovi koliko toliko contained, da stvari pašu, da budu smislene i da punchline funkcionira. Da li je ova stvar neka ono mega giga ingeniozna stvar, vrijedna ne znam čije pažnje, nije niti mora biti, ali nadam se da ovi primjeri imaju smisla i da razumijete što mislim kad kažem pišite unatrag. Evo jedan mali bonus tip, just the bonus tip, da bi si olakšali i taj dio, jer ono što ja radim ili uzmem papir ili notepad i s obzirom na zadanu temu samo počnem bacat ideje i asocijacije. Ako je tema, ne znam, Eiffelov toranj, idem redom Francuzi, baget, ne znam, aktiv na ulicama, policija i što god, koja god asocijacija može procvast iz tog, jer napisat ću, makar bila ne bila korištena u samoj pjesmi, poslužit će ko odskočna daska do neke druge ideje koja se možda iskoristi onda. I kad nađete neku dobru asocijaciju ili sliku, pogledajte koji sinonim za to postoji. Što ta fraza predstavlja, da li ima duplo značenje. Ali to su sad neke druge tehnikice i metodice o kojima možemo popričati u nekom drugom videu. I to je to za ovaj video. Ostavite mi komentarčić 2, vezano uz ovo, da li je ovo metoda za koju prvi put čujete, da li neko ovo radi svjesno, da li vam je ikad tako što uopće palo na pamet. Ako neko ima feeling da sam s ovim eventualno pomogao, dajte mi do znanja, bit će mi drago. I to je to. Ako želite još ovakvih edukativnih videa, također mi možete dati do znanja u komentarčićima. Ljubi bratić i vidimo se u idućem videu. Živjeli!